Dobra večer, još jednom evo ovdje iz kabineta Nikole Tesle. Najavit ću sljedećeg predavača, to je profesor dr. Darko Žubrinić, koji radi na Zavodu za primijenjenu matematiku Fakulteta elektrotehnike i računarstva, a od 2015. se intenzivno bavi istraživanjem života Nikole Tesle. Evo, izvolite, njegovo predavanje se zove Nikola Tesla i školovanje u Hrvatskoj. Dobro, puno hvala. Znači počinjemo sada. Najprije velika mi je čast što je gospodin Renato Filipin uputio poziv meni. Meni je zapravo Nikola Tesla jedan hobi unazad 5 godina koji je već rezultirao sa nekoliko predavanja, možda 5-6 predavanja, a jedno od tih predavanja možda, evo da se malo i pohvalim, imao sam čast održati u našem veleposlanstvu u Parizu, u jednom zbilja interesantnom ambijentu i naravno ta tema zalazi u svaki kutak zemaljske kugle i u tih zadnjih 5 godina zapravo sam naišao na podatke koje mi je čast izložiti vam. Držim da su dosta malo poznati, a zaslužuju veliku pažnju. Neke od njih, naravno, treba će i provjeravati i interpretirati na pravi način. Međutim, meni je zapravo već skoro 30 godina hobi pecanje grožđica iz hrvatske kulture, povijesti i znanosti, iako je to relativno udaljeno od mojeg redovitog posla na Zavodu za primijenjenu matematiku. Ipak mi je jako drago što sam i puno ljudi imao čast upoznati, pa evo u sljedećih 45 minuta koliko imam vremena za održati ovo predavanje, ću započeti sa godinom 1919. Znači to je godina kada je Nikola Tesla objavio svoju znamenitu autobiografiju. Ta godina u Hrvatskoj zapravo skoro uopće nije obilježena. Međutim, evo, na samom kraju godine jedna grupa ljudi, među kojima sam ja bio, se nekako dosjetila u zadnji čas. To je bio 11. mjesec 2019. godine, znači to je bila, ako pažljivo izračunamo, to je bila točno 100. obljetnica, ne baš bilo kakva. I zapravo bilo je nekoliko događanja i pripremajući materijale za ta predavanja, evo, izrastao je jedan prikaz. Evo, ima još gostiju, izvolite sjest. Ovako. Evo ga, znači ovdje je zapravo upravo riječ o toj 2019. godini kada je nastao taj materijal na internetu, a motivacija je 1919. godina kada je Tesla započeo sa serijom od 6 članaka objavljenih u tada već jako poznatom časopisu u SAD-u u New Yorku koji se zove Electrical Experimenter, znači časopis namijenjen popularizaciji elektrotehnike koja je imala snažnu eksploziju tada, a u samom vrhu te eksplozije je bio upravo Nikola Tesla. Kao što vidite, vrlo živopisno oslikan, to je crtano ljudskom rukom, ovo nije fotografija, ali naravno to je predsjed puno poznatije fotografije koju ovdje niže vidimo. I ta je Teslina autobiografija meni vrlo fascinantno štivo. Ako neko od vas još nije pročitao, svakako preporučujem. Osobito onima koji mogu čitati na engleskom jeziku, jer to je briljantno ispoliran tekst, vrlo kultivirano pisan, predivne rečenice se nižu, da se čovjek upravo začudi da je moguće da je Tesla nešto tako lijepo napisao, a ima i tih osobnih momenata koje vas jednostavno dirnu u srce i tu u prvom redu mislim na opis njegove majke. Htio bih reći, njegova majka je prisutna u toj autobiografiji na nekoliko mjesta, ali ju nigdje ne imenuje.
Pritom mislim da je svakom jasno da je nemoguće da je Tesla zaboravio ime svoje majke. Nije nikada spominjao. A vidjet ćete malo kasnije ima još jedna osoba vrlo značajna u njegovoj izobrazbi, u školovanju i to u takozvanim formativnim godinama gdje Tesla tog svojeg profesora nije imenovao, a sasvim sigurno je znao njegovo ime. Evo, naići ćemo uskoro na to mjesto. Znači, u malo prostoru da se orijentiramo. Mi smo sada u Zagrebu. Ako putujemo do Karlovca, to je nekakvih 40 km, a onda od Karlovca 150 km do Gospića i od Gospića lijevo, to je zapadno, nekakvih 5 km. To je malo više sve skupa od 200 km i reklo bi se, pa to je na dohvat ruke zapravo. I doista jest. Jako je za preporučiti svakome, naravno, posjetiti i Karlovac, i Gospić, i Smiljan, a sve. Naime, nekoliko godina je već u razvoju jedan projekt, zapravo europski, kulturnih puteva Europe, kojih već ima jako puno, a da taj kulturni put koji je zamišljen upravo u Zagrebu, da bude na neki način osmišljen kao mjesto posjećivanja svih lokaliteta za koje znamo da je i Tesla u njima boravio. Evo, ja ću se tu zadržati na Teslinom opisu njegovog vlastitog školovanja. To je upravo na ovoj stranici. Mislim da je to vjerojatno treći nastavak tog serijala, ukupno 6 dijelova. I tu lijevo ovog Dinamo stroja, zapravo on već i ranije, u ranijem nastavku opisuje kako je kao dijete u Gospiću polazio nižu realku. Niža realka, to bi se moglo reći, to je škola koja je trajala 3 godine. Naravno, Tesla je zapravo već u ovome Smiljanu pripremni razred polazio. I evo tu već opisuje u Gospiću da ga je zapravo fascinirala opremljenost laboratorija za djecu. Znači, bilo je puno aparata i on kaže da su ti aparati bili jedan njemu kao 10-godišnjem dječaku vrlo snažan poticaj inventivnosti i razmišljanju. Međutim, još važniji, dakle o tom razdoblju u Gospiću ja osobno nemam skoro nikakve informacije. Mislim da se u Hrvatskoj, koliko ja znam, nije niko nikada pozabavio točnom strukturom školovanja, to jest koje predmete je slušao, na kojim jezicima, koje profesore imao, ja to na primjer ne znam. Vjerujem da postoje izvori gdje bi se to moglo naći, ali vjerujem da bi se mogli možda kolege na Učiteljskoj akademiji motivirati da možda to isto detaljno istraže. Međutim, ja sam se informirao detaljnije o njegovoj današnjim rječnikom srednjoj školi, a to je u današnjem Karlovcu, zapravo točnije jedno naselje koje je danas dio Karlovca, nekad je bilo dio takozvane vojne granice, s druge strane Korane, a zove se Rakovac. Jedno prekrasno mjesto koje je danas dio Karlovca. I evo, na tom mjestu on kaže da je nakon Gospića nastavio u Karlovcu, u Karlštatu. Kao što znamo, Karlovac je zapravo vojni grad. On je 1500 i samo malo tu piše negdje točno godina, 1570 i neke godine utemeljen kao obrambena postaja, obrambeni grad, obrambena utvrda spram Turskoga carstva. I naravno u toj višoj realki koju je pohađao Nikola Tesla u Rakovcu su se zapravo dječaci iz Hrvatske vojne krajine školovali za obrambene, odnosno vojne zadatke. Znači to je bila zapravo tehnička škola. Ja sam upotrijebio jedan termin koji vas možda začuđuje, niste ga vjerojatno čuli, a to je Hrvatska vojna granica. Vidjet ćete ga kasnije na više mjesta na njemačkom jeziku i svrha je mojeg predavanja
da se vrate izvorni termini koji su tada postojali u našu zapravo današnju komunikaciju, jer inače mislim da ne opisujemo stvari na pravi način. Evo, Karlovac inače u to vrijeme kada Tesla studira, odnosno kada polazi tu srednju školu, polazi ju kao 14-godišnji dječak. I on ulazi u tu školu koja tada traje planirano 3 razreda, 3 školske godine. Međutim, nakon što je on završio prvi razred, je dometnut još jedan razred, tako da je ta do tada 6-godišnja škola, znači realka u Karlovcu koja je trajala 6 razreda, 6 godina školskih, je produžena na 7. godinu. I iz tog razloga, budući da je Tesla po starom programu upisao, onda je on morao i završiti zadnji razred po starom programu. Taj 7. razred je on završio tako da je nakon tog 4. razreda koji je bio njemu prvi razred koji je polazio u Rakovcu, nakon tog razreda je preskočio sljedeći 5. razred i odmah otišao u 6. i u 7. razred. To se nerijetko u literaturi interpretira pogrešno, kao da je Tesla, zahvaljujući nekoj svojoj genijalnosti, preskočio taj razred. Nije o tome riječ, nego jednostavno je tako bilo organizirano, ne samo za njega, nego i za svu djecu koji su zajedno sa njime upisali taj razred. Karlovac je vrlo napredan grad, znamo to i danas, a u ono vrijeme imate pjevačko društvo Zora koje u Teslino vrijeme ima čak i 60 pjevača. Dakle, to vam pokazuje samo ta činjenica, a i danas postoji Zorin dom u Karlovcu koji djeluje već puno godina. I evo tog opisa koji mi se čini vrlo značajan, kojega naravno oni koji čitaju Teslinu biografiju širom svijeta zapaze, ali u tih nekoliko rečenica imamo detalje koji mislim da nisu nikada dovoljno istaknuti, pa ja bih rekao do dana današnjega, i možda pretjerujem malo, ali nekako sam dakle, radi se o rečenici koja, vidite, pored ovog dinamostroja započinje s lijeve strane. Vidite, ovdje imate na engleskom tekst Teslin. I had become intensely interested in electricity under the stimulating influence of my professor of physics, who was an ingenious man and often demonstrated the principles by apparatus of his own invention. Dakle, u hrvatskom prijevodu veoma sam se zainteresirao za elektricitet, potaknut utjecajem svog profesora fizike na toj školi, ne imenuje ga ovdje, koji je bio genijalan čovjek, a često je demonstrirao osnovne zakone s pomoću aparata koje bi sam izumio. I onda u sljedeće 2-3 rečenice opisuje kakvi su te eksperimenti bili, koji su proizveli tisuće odjeka u njegovom umu. Ovaj epitet genijalnosti Tesla u cijeloj svojoj autobiografiji dodjeljuje još samo jednoj osobi. Dobro večer. Evo i kolege sa Fera su stigli neki. Dakle, još samo jednoj osobi, a to je njegova majka. I nikome drugome. Znači, samo tom anonimnom profesoru fizike, koji ga je oduševio sa svojim eksperimentima i kojeg on naziva genijalnom, i samo svoju majku. I jednog i drugog on ne imenuje u cijelom tom svojem tekstu. Međutim, mi danas znamo dobro o kome je riječ. Riječ je o profesoru fizike koji se zvao Martin Sekulić. I zanimljivo da je on zapravo, isto kao i Nikola Tesla, podrijetlom Ličanin, to jest rođen je u Lovincu, u Lici, i daljim podrijetlom je zapravo potomak Senjskoga plemstva. A to znamo među ostalim radi toga jer je pokopan blizu samog ulaza u Mirogoj. Znači, svi znamo gdje je Tuđmanov grob. Ako idete malo lijevo, nekakvih 50 metara, doći ćete do groba Martina Sekulića, kojeg ćemo vidjeti malo kasnije, a gdje je prezime Sekulić je pisano sa 2 L.
Znači, to je već znak da je riječ o nekakvom plemstvu i danas znamo da je to senjsko plemstvo. Evo, to je kuća u kojoj je on boravio u Karlovcu i ovo je zemljovid iz upravo tog vremena koji se čuva u Budimpešti, koji je vrlo detaljan, dakle to su strašno detaljne karte, zapravo to su vojne karte. To su vojne karte koje do najsitnije detalje pokazuju svako selo, svaki lokalitet, svaki potočić, a ne samo rijeku. Evo tu sam povećao, ovo je, znači, gore je ova Kupa, a vidite tu je rijeka Korana koja se evo tu malo vijuga i onda se gore slijeva prema Kupi. Nekoliko riječi o Martinu Sekuliću. On je vrlo značajna osoba, čak i sam za sebe i bez Tesla. Vrlo interesantno. Meni je to bilo ogromno iznenađenje. Evo, to je taj čovjek, a koji je ovdje zapravo u društvu svih profesora na toj istoj realki, višoj realki. Ponavljam, to je tehnička srednja škola. To je ista zgrada u kojoj je danas ono što se zove gimnazija Karlovac. Međutim, gimnazija nije isto što je realka. To je vrlo različit program. Znači, realka je imala smjerove više prema prirodnim i tehničkim znanostima, a nešto kasnija gimnazija od 1880. godina koja se preselila iz grada Karlovac upravo u Rakovac ima zapravo do tog vremena tehnički sadržaj i to je upravo povezano sa vojnom zadaćom, jer je još uvijek bila opasnost i nejasna situacija što će se u Bosni i Hercegovini događati, kako će se ta država islamska ponašati. A pogledajte malo fizionomije tih ljudi, nema žena među profesorima, iako u ono vrijeme već počinju 1870. godina čak i privatne ženske škole, recimo u Zagrebu, ali ovdje su sve sami muškarci i zanimljivo, jedan dio tih profesora, mislim više od pola, su podrijetlom izvan Hrvatske. Dakle, to je znak da je školovanje Nikole Tesle bilo u Hrvatskoj vojnoj krajini organizirano onako po uzusima Austro-Ugarske, odnosno Austrijske carevine i to je bilo vrhunsko, zapravo jako kvalitetno školovanje. Ja ću vam to ilustrirati na primjeru najviše Sekulića, ali i svi ostali profesori su imali zapravo zbilja karijere uspješne, ali te su karijere bile zapravo i diktirane. Dakle, uvjeti da bi vi mogli biti na takvoj školi profesor su bili vrlo zahtjevni, puno zahtjevniji, ja bih rekao, i nego danas. Tako da je, evo da vam odmah spomenem, Martin Sekulić bio ne samo srednjoškolski profesor, nego je 1874. godine, još uvijek kao mlad čovjek, Tesla je tada već završio prethodne godine školovanje, Martin Sekulić je, nećete vjerovati, postao dopisni član Hrvatske akademije, odnosno tadašnje Jugoslavenske akademije i to u odjelu za matematiku i prirodoslovlje. Objasnit ću vam kako se to uopće moglo dogoditi da jedan srednjoškolski profesor dobije takav visoki status u Zagrebačkoj akademiji, u današnjoj HAZU. Evo, ovo je fotografija toga groba, ovdje su arkade i 50 metara lijevo je Tuđmanov grob. Dakle, to je sasvim blizu, to je negdje možda treći red od one šetnice do samih arkada. I ovdje imate povećan ovaj natpis Martin Sekulić i taj mi je natpis otkrio moj dragi prijatelj i kolega dr. Željko Hajnš, koji još nije došao, inače glavni urednik matematičko-fizičkog lista. Srednjoškolci znaju za taj časopis. Evo, pogledajte sada značajnu, po mojem sudu, spomenicu koja je iz upravo tih godina. Zapravo, spomenice to su vrlo detaljni opisi kako škola funkcionira, koliko knjiga imaju, koliko nastavnih sredstava,
koji su profesori, čime se bave, pa čak i njihove studije se nalaze u tim spomenicima i primijetite naslove na njemačkom jeziku. Dakle, i to je već 6. nastavak i primijetite, ta se škola zove K&K Oberrealschule. Znači viša realka, K&K to znači carska i kraljevska. Dakle, Kaiserliche und Königliche, je li tako? Oberrealschule Rakovac. I sad nešto nevjerojatno ispod imena Rakovac. In der K&K Kroatischen Militärgrenze. Hrvatska vojna granica. Dakle, ja sam to malo i povećao, da ne mislite da fantaziram. Dakle, Rakovac in der K&K Kroatischen Militärgrenze. Hrvatska vojna granica. Dakle, taj pojam iz jasnih razloga prethodnih desetljeća se nije mogao izgleda nigdje naći, ali mislim da smo dužni respektirati ono što je zbilja bilo. A ovaj dokument je ozbiljan dokument koji je tiskan u Karlovcu za školsku godinu 1869. na 70. A 1870. Nikola Tesla kao 14-godišnji mladić dolazi u tu školu. I evo, 2 godine kasnije je objavljena onda 7. godišnjak, vrlo sličnog naslova, ali objavljeno u Zagrebu, ne više u Karlovcu. I tu isto imate Karlovac in der K&K Kroatisch-Slavonischen Militärgrenze. Dakle, preskočit ću ove takozvane disciplinarne propise koje sam snimio u najljepšem, za mene osobno, najljepšem muzeju u gradu Zagrebu, a to je Hrvatski školski muzej, pored HNK. Ako još niste bili u tom muzeju, ja vam toplo preporučujem da ga posjetite, bit ćete jako iznenađeni. Vrijedi ga pogledati, ja sam bio već jedno 5-6 puta. Da, evo, nadam se da će biti uskoro otvoren. Preskočit ću i naravno činjenicu tadašnje prakse, a to je kad je profesor ulazio u učionicu da su svi učenici ustajali, evo ja sam isto u mladim danima tako morao, ali onda zanimljivo da je svaki školski sat započeo molitvom, vjerojatno Oče našem, pa i na kraju. I evo, to je zanimljivo za znati. Sada, o Martinu Sekuliću kao dopisnom članu akademije. Dakle, Nikola Tesla je, zamislite, imao ne samo srednjoškolskog profesora, nego je imao i aktivnog znanstvenika po tadašnjim kriterijima. I taj znanstvenik Martin Sekulić ne bi bio niti izabran u akademiju da nije imao niz radova objavljenih ne bilo gdje. Objavljenih u jednom od najprestižnijih njemačkih znanstvenih časopisa koji se zove Annalen der Physik. U ono vrijeme se zvao Und Chemie. Znači, Anali fizike i kemije, danas se zove Annalen der Physik i danas vrlo poznati časopis. Objavio je ukupno 13 članaka, nešto u radovima tadašnjeg Jazu koji danas postoji, a i u tom njemačkom časopisu ukupno 3 članka. Nije isključeno da je on bio u ono vrijeme jedini hrvatski fizičar i znanstvenik koji je objavio u tim časopisama. Trebalo bi još provjeriti, ali ako neko uspije naći taj podatak, dakle, ja bi bio jako zahvalan. Evo, tu imate jedan od tih članaka na njemačkom jeziku gdje on govori o pojavama interferencije i tu je njegovo ime i naslov na njemačkom jeziku, a ovdje je jedna mala pogreška, profesor zu Rokovac, treba biti Rakovac, a iza toga in Kroatien. I zanimljivo, aus den Kroatischen übersetzt, znači preveden sa hrvatskog jezika na njemačkoj, znači taj članak je bio već negdje objavljen, pa onda još jedan članak koji opisuje poznate Lissajous krivulje, to su krivulje koje naši studenti proučavaju putem osciloskopa. I evo, to je već jedna elektrotehničko-matematička tema. I ovdje je još jedna fotografija Martina Sekulića, čisto da vidite
u nešto zrelijoj dobi. Znači on je kao mlad čovjek od samo 40 godina postao član te akademije. Znači on je rođen 1833. Znači 1843. na četvrtu je postao član akademije. I on je jedno vrijeme, mislim da je čak bio i u samoj toj školi ravnatelj. Nisam sasvim siguran, možda brkam sa Rudolf od Strohalom, evo oprostite mi, nisam sasvim siguran u taj podatak, ali svakako to piše. Za časopis u kojem je on objavljivao, vrijedi to spomenuti, Annalen der Physik, negdje oko 1900. godine, tih godina, je u njemu bio jedan od urednika znameniti njemački Nobelovac Max Planck. A 1905. godine Albert Einstein počinje upravo u tom časopisu objavljivati svoje najpoznatije radove, na primjer o zračenju crnog tijela i radove, dakle, na temelju kojih je dobio Nobelovu nagradu kasnije. Znači, to vam govori o pedigreu tog časopisa. I objaviti neki članak u tom časopisu, to je stvarno poduhvat vrijedan poštovanja. Ovdje bih spomenuo i činjenicu, kad sam već spomenuo ime Maxa Plancka, jako malo poznat podatak u Zagrebu, da je Max Planck bio u Zagrebu. 1942. godine je on na poziv sveučilišta u Zagrebu održao predavanje na tadašnjem tehničkom fakultetu, to je današnji RGN, Rudarsko-geološki naftni fakultet, jer zna se točno u kojoj dvorani, koja je danas i obilježena, i on je održao već kao star čovjek, imajući mi se 82 ili 3 godine, ali Nobelovac vrlo istaknuti, o trendovima i smjerovima u kojem se fizika u to vrijeme kreće. I tu je Zagreb imao zapravo čast među prvim gradovima u svijetu da čuje od vrhunskog stručnjaka o opasnostima od atomske energije, to jest o opasnostima od atomske bombe. Znači, to je bilo, podsjećam, 1942. godine. 2 godine kasnije je Hirošima tragično nastradala upravo od toga. Evo, znači, to je vrlo značajno predavanje. Nažalost, kasnije prilike nakon 1945. su uništile sve tragove boravka tog čovjeka, tako da evo do dana današnjega jedva da znamo da je Max Planck uopće bio. Nema niti jedne fotografije, nema čak nikakvog zapisa u hotelu Esplanade gdje je on boravio. I evo, to je žalosna slika države koja se mogla oko toga pobrinuti i bili bi joj danas jako zahvalni da nešto o tome. Da, svašta je bilo. Evo, znači, drugi Teslini profesori, malo samo da vidite figure, ravnatelj je bio Šoštarić plemeniti Šišman Letovanički, a tu je jedna značajna figura, Živko Vukasović, koji je bio jedan od prvih hrvatskih akademika. Naime, akademija je osnovana tek negdje 1866. godine, ako se ne varam, znači upravo tih godina nakon kojih je Tesla odmah počeo polaziti tu školu. Znači, i taj je akademik Živko Vukasović bio školski nadzornik za maturalne ispitne komisije za cijelu Hrvatsko-slavonsku vojnu krajinu. To je dosta veliki prostor. I ispiti su u to vrijeme, kao i nastava, bili održavani na njemačkom jeziku. Negdje pred kraj Teslinog školovanja, jer je odluka već prije bila donesena da se sve škole i u Hrvatskoj vojnoj krajini imaju na hrvatskom jeziku obavljati, ali je problem bio ne samo udžbenici, nego i činjenica da su dobrim dijelom stranci bili nastavnici koji nisu znali hrvatski jezik, a držali su nastavu na njemačkom jeziku. Evo, ovdje
je jedan značajan dokument koji govori o opremljenosti laboratoriju za fiziku u toj školi. I to je podatak kojeg sam našao, koji izgleda ostao neprimjećen, upravo zahvaljujući Hrvatskom školskom muzeju koji ima divnu knjižnicu gore u Potkorulju. I tu u jednoj publikaciji koja detaljan opis daje svih mogućih škola se navodi da je taj fizikalni laboratorij imao čak 579 instrumenta. To je nevjerojatna brojka čak i za današnje pojmove, ja bih rekao čak i za moj FER gdje ja radim, je ta brojka nevjerojatna. A ta je brojka evo tu spomenuta, ovdje. Fizikalnih sprava, ispod isto to na njemačkom jeziku, fizikalische aparate, 579. Znači vrlo pedantan, detaljan opis koji vam puno govori kako je visoka razina školovanja bila u to vrijeme u Rakovcu, dakle u Vojnoj krajini. Nekoliko riječi o predmetima koje je Nikola Tesla slušao. Nikola Tesla je slušao predmet za koji ja nisam znao, a predmet se zvao hrvatski jezik. Nisam znao da je on slušao taj predmet, nije nigdje to bilo napisano. Evo, stavljam vam to kao činjenicu i opis u ovim publikacijama i na njemačkom i na hrvatskom jeziku. Dakle, to je materijal koji tek treba proučiti, treba prelistati. Zatim fizika na njemačkom jeziku, a prirodoslovje. Prirodoslovje je u ono vrijeme termin za fiziku, a ne za prirodoslovlje. Pojam prirodoslovlje postoji, a znači biologiju u to vrijeme. Evo, terminologija je malo drukčija i sada jedna nevjerojatna stvar, prvo da kažem, ondašnji termin u Hrvatskoj za elektricitet je do danas napušten termin, ali ja bih volio da ga barem u nekim prigodama vratimo, a to je munjina. Munjina od munja izveden termin. Znači elektricitet kao munjinu je kao termin slušao i sam Nikola Tesla. I vidite, on je tjedno je imao 4 sata fizike. To je prilično velika satnica. A za matematiku još nevjerojatnije. Znači imao je 5 sati tjedno, a jedne godine je imao čak 6 sati tjedno. Međutim, još je nevjerojatnije da je bio još jedan matematički predmet pored matematike, a to je nacrtna geometrija, koja je jako važna za vojnu struku. Imao je 3 sata tjedno. I ako to pažljivo zbrojite, to ispadne 9 sati matematike tjedno. Sadašnja matematička gimnazija u Zagrebu, ja mislim da ima 8 sati matematike tjedno. Dakle, ili koliko? To je previše. Ne bih rekao. Da, dobro. Evo, ovdje što me kao matematičara posebno iznenadilo pa i zapanjilo je da je u srednjoj školi Nikola Tesla slušao čak i diofantičke jednadžbe. Ja kao srednjoškolac, pa čak i kao student matematike, nisam nikada slušao tu materiju. A vrlo je značajna, vrlo interesantna i evo, to sam priopćio i našem vodećem ekspertu u Hrvatskoj za teoriju brojeva, akademiku Dujeli, koji je bio isto strašno i iznenađen. Inače, usput moram vam to reći, knjiga pod naslovom Teorija brojeva, koju je prošle godine, pretprošle zapravo, objavila Školska knjige, je prošle godine Školska knjiga prevela na engleski jezik pod njegovim nadzorom. I to je prvi put u hrvatskoj povijesti da jedna knjiga u Hrvatskoj objavljena na engleskom jeziku, iz teorije brojeva, iz matematike, služi kao udžbenik matematike na nekoliko američkih sveučilišta. To je nevjerojatna činjenica. Evo, to možda nije niti zabilježeno nigdje u literaturi, to je veliki događaj o kojem evo, imamo jedan divan pokazatelj i o kvaliteti ovoga studija matematike u Zagrebu. Evo, to je ta značajna knjižica u kojoj se nalaze među ostalim ti detaljni podaci o opremljenosti Tesline škole u Rakovcu. To je upravo ta knjižica koja se čuva u Hrvatskom školskom muzeju, a još jedan primjerak je i u Karlovcu. Evo, i tu vidite isto naziv Königsreich, znači Kraljevina Hrvatska i Slavonija.
i Kroatisch Slavonische Militärgrenze. Znači, školska godina 871. Znači, statistika nastave. To je nešto drugo, to nije spomenica. Evo, preskočit ćemo nekoliko stvari i putovnicu, vjerujem da ste vidjeli, Teslinu koja je izdana u Zagrebu, dakle, i koja je objavljena, odnosno pripremljena 1883. godine, međutim mu u tom času i nije trebala, ali je vrlo interesantna, očevidno na njegovu molbu su njegova rodbina to podigla. U Zagrebu vidite ovdje hrvatski grb, dalmatinski i slavonski, to je jedna kraljevina, kraljevsko-hrvatska slavonska dalmatinska zemaljska vlada. I to ovdje isto na njemačkom jeziku, putovnica, Reisepass. I ovdje Teslino ime, Nikolaus Tesla, vidite ga ovdje. Evo, u ovo kratko vrijeme koje je preostalo, recimo još 15 minuta, ja bih vam naveo činjenicu koja, evo, u zadnje vrijeme se ipak malo po malo čuje, a i gospodin Renato Filipin je u prethodnom predavanju vrlo lijepo ispomenuo, da je Nikola Tesla bio poslan u Zagreb 1892. godine, upravo ove godine, znači, koja, 130. obljetnica, i to u gradskoj vijećnici. Možda nisu svi bili u gradskoj vijećnici, pogledajte kako to izgleda. Kako izgleda strop. Znači, sa hrvatskim grbovima. U tom prostoru je Nikola Tesla održao jednosatni ekspoze, a koji je detaljno opisan u dvijema novinama koje su dostupne od prije nekoliko godina prije putem interneta. Hvala velika NSK koja je to digitalizirala. Imate detaljan opis u ondašnjem hrvatskom jeziku koji je užitak za čitati. I u tomu se opisu anonimnog pisa jako dopalo. Gospodin Tesla, čovjek po prilici 35 godina, visok, tanak kao jela rodnog kraja, crnih kosah i očiju koji na svom širokom čelu nosi pečat genija, držao je dulji ekspoze iz kojeg crpimo sljedeće važne podatke. Prekrasna rečenica. I ovdje sam Nikola Tesla obećaje upravi grada Zagreba, odnosno Milanu Amrušu i njegovim kolegama, da će kao rođeni sin svoje zemlje u svakom pogledu biti savjetom i činom na ruci. Znači, uvijek pri pomoći. Ali pogledajte njegove riječi, kao rođeni sin ove zemlje. Koja je to zemlja? Ovdje je i spomenik u Ćirilometarskoj ulici, to je s lijeve strane kad idete prema Markovoj crkvi, negdje pri kraju, gdje je ulaz u gradsku vijećnicu, a inicijativu za izgradnju, postavljanje njegovo dao je naš bivši dekan, profesor Muljević, Vladimir Muljević, gdje su upravo te riječi Tesle i citirane. Ovdje smatram svojom dužnošću da kao rođeni sin ove zemlje, svoje zemlje pomognem gradu Zagrebu u svakom pogledu savjetom i činom. I tako dalje. Kraj Ozlja se nalazi valjda najljepša munjara u Zagrebu, koju možda niste vidjeli, preporučavam vam jako. Projektant je bio ni manje ni više nego Herman Bolle. Vrijedi pogledati, a ovdje imate na ulazu sa druge strane imate i grb trojedne kraljevine. Ovdje je i popis tih hidrocentrala i centrala na izmjeničnu struju kojeg neću ovdje citirati. Međutim, vrijedi ovdje spomenuti neke ljude s kojima je prijateljevo, a ovdje bih vam rado otkrio jedan gotovo sasvim nepoznat podatak ovdje kod nas o jednom hrvatskom slikoru koji se zove Ivan Benković, 30 godina mlađi od Nikole Tesle, a koji je Teslu portretirao. I taj portret se nalazi u muzeju Nikola Tesla u Beogradu. Prije 2 godine sam uputio zamolbu i dobio jako zacrnjenu sliku, ali sam ju posvjetlio i izronila je ovakva slika.
koja nije baš najkvalitetnija radi toga jer je lakirana, ali je fantastičan portret. Martin Sekulić je sa suprugom koja je Samoborka došao u 1912. godine u SAD i imao je problema zaposliti se. I zamislite, upoznao je Nikolu Teslu i Nikola Tesla mu je napisao preporuku koja se čuva, zamislite, u Samoborskom muzeju. I ja sam imao priliku i u originalu vidjeti i potpisa Nikole Tesle i predivna preporuka na engleskom jeziku i zahvaljujući toj preporuci je se vrlo brzo uspio gospodin Benković zaposliti i portret je očevidno nastao u znak zahvalnosti za tu Teslinu pomoć i po mojem sudu, za mene osobno, ovo je najljepši portret Nikole Tesle izravno napravljen. A postoje samo dva. Postoje jedan koji je jedna Njemica napravila, zaboravio sam njeno ime, a čuva se isto u Beogradu. I ovaj drugi koji je gotovo potpuno nepoznat. Vjerujem da taj portret zaslužuje da dođe na posudbu u Zagreb, možda baš u Samoborski muzej. Evo, da se još na nešto osvrnem, isto vrlo značajno i skoro potpuno nepoznato, a riječ je o jednom hrvatskom boksaču, hrvatsko-američkom boksaču koji se zove Frici Živić, koji je postao 40. godine svjetski prvak u welter kategoriji. On je kasnije 70. godina ušao i u američki Hall of Fame kao boksač. I evo to je taj čovjek čiji otac je rodom iz Bosiljeva. Znači, on ima hrvatske korijene i sad da ne duljim priču, nakon uzvratnog meča sa jednim crnim američkim boksačem Armstrongom je Tesla bio toliko oduševljen da je u hotel svoj pozvao toga boksača zajedno sa njegovom braćom, a svi osim jednoga su bili boksači. I vidite, tu imate jedan nevjerojatan prizor. Tesla je na svim fotografijama uglavnom jako ukočen, ozbiljan i međutim ovdje ga vidite, nemam riječi da opišem tu sliku. Dakle, razdragan i pogledajte ovu gestu njegovu. Pokazuje prstom na nos koji je prelomljen kao boksački nos. Međutim, ja sam pažljivo išao pogledati ovo zrcalo iza Nikole Tesle. I tu se naslučuju još dvije osobe koje nisu u prvom planu. Pogledajte, to je ovaj ovdje gospodin sa kravatom i desno od njega. I ovaj gospodin sa kravatom, ja sam njega uspio prepoznati. I taj gospodin, taj gospodin sa kravatom, evo tu je povećana ta fotografija u zrcalu. To je fotografija znači iz 1941. godine u tom hotelu. A iz 1888. godine je Tesla od Westinghousa dobio jednog tada mladog asistenta koji se zvao Charles Scott. To je upravo taj čovjek koji je kasnije onda postao i sveučilišni profesor na Yale University. To je upravo taj čovjek, ja sam ga čudom uspio prepoznati. I sad, jedna enigma je ova osoba. S desne strane imam jednu slutnju, nisam 100% siguran, a to je da je taj čovjek tadašnji gradonačelnik New Yorka. A taj gradonačelnik zvao se Fiorello LaGuardia. Sadašnji jedan od dva njujorška aerodroma nose ime po LaGuardiji, a LaGuardia je govorio hrvatski. Kako je to moguće? On je kao mlad čovjek bio u Rijeci tijekom nekoliko godina iz Budimpešte i on je jako veliki trud si dao da nauči hrvatski jezik. Zašto? Zato jer je rješavao sudbine ljudi koji su u tisućama brodom išle prema SAD-u. Evo, znači, ovo je taj aerodrom i ovdje je čak LaGuardia, vidite ga u Rijeci, u jednom nogometnom klubu talijanskom, gdje on igra nogomet. Koliko još imam do kraja? Još 15 minuta?
Dobro, je li prošlo 45 minuta? Dobro. Dobro, evo, onda ako je završeno, naravno ja vam se zahvaljujem na pozornosti, ali imamo šansu možda da čujemo još nešto ako mi postavite neko pitanje. Možda mogu i samom sebi postaviti jedno pitanje. Dobro, evo, vidite, tako je, dakle to je još jedna tema, pa evo nekoliko riječi o tome, o dvijema Teslinim biografijama. Znači, moj dragi kolega i prijatelj, profesor Mario Esert, je zajedno sa jednim svojim doktorandom, radio je na Strojarskom fakultetu, sada je u mirovini, primijetio da, čitajući Teslinu autobiografiju, osjetio je da neke stvari nedostaju. To jest u nekim rečenicama je primijetio da nešto nedostaje. A primijetio je na nekim mjestima kao da je nešto nadopisano, što Tesla, on je smatrao, nije mogao napisati. I on je išao to zajedno sa kolegom detaljno pogledati i pokazalo se da je to stvarno istina. Naime, profesor Mario Esert je otkrio još jednu biografiju, jako malo poznatu, objavljenu u Kanadi, i to je The Strange Life of Nikola Tesla. To je ta druga autobiografija Teslina koja je objavljena tek 1994. godine, ali na temelju jednog ranijeg izdanja, malog, koji je bio jako oštećen. I onda je on pažljivo sa Photoshopom išao to povećavati, čitati i pokazalo se da je to stvarno Teslina biografija, međutim sa nekim razlikama koje su tu naznačene crvenom bojom. Ova mrežna stranica koju vam pokazujem je dostupna dan i noć putem interneta. I mogu vam reći samo ukratko neke od stvari koje su nakažene u originalnom, to jest u onom časopisu Electrical Experimenter. Naime, izgleda glavni urednik Hugo Gernsback si je dopustio nešto što je nedopustivo, a to je da intervenira i miče neke Tesline rečenice. Među ostalim rečenice, nema ih puno, koje govore o njegovoj duhovnosti, kršćanskoj duhovnosti. A ovdje te rečenice možete vidjeti. Ima i drugih stvari, pa evo ostavljam vama da si to na miru pažljivo pogledate, a knjiga ta Pennerova je također dostupna i zanimljiv izdavač u Kanadi koji nosi naziv Smirnov Kolmogorov. A to su među najznamenitijim ruskim matematičarima. Dakle, zanimljivo, dakle, ne bih vam htio to prešutiti. Dakle, Smirnov Kolmogorov je možda jedan od zbilja najvećih matematičara 20. stoljeća. Evo, to je jedna stvar, kao vrlo kratak odgovor, to bi mogla biti tema za predavanje, jedno cijelo. A još jednu stvar, čini mi se vrlo značajnu, a to je neka dodatna saznanja o Teslinoj suradnji. Vidjeli smo da imamo to pismo u Samoboru, nikad izloženo, pa čak niti danas. Ja sam zamolio da to bude izloženo, a apelirao bih i na ovaj muzej da kopija toga pisma bude ovdje u stalnom postavu. Ja sam siguran da bi muzej to dopustio, jer su meni dopustili da to stavim na web. Prema tome ne vidim baš nikakve zapreke. Evo, da vam pokažem jednu informaciju koja je prilično nevjerojatna, a to je da je Nikola Tesla 1929. godine pomogao na otoku Krku, gradu Puntu, u izgradnji munjare, koja je bila na naftni pogon, nije bila na vodeni pogon. Naime, u Puntu, koji se u to vrijeme između dva svjetska rata, možda neki od vas znadu, ne zove Punat, nego se zove Aleksandro. To je opet posebna priča, ali evo, u New Yorku je bio jedan od mornara iz Punta koji je upoznao Nikolu Teslu i taj mornar ga je zvao Mikula Tesla. Mikula je inače isto što i Nikola, i evo
ti mornari su se skupili u New Yorku i tijekom godinu, 2 dana prikupili novac dovoljan da se izgradi ta munjara koju ovdje vidite na fotografiji. Dakle, ovo je dokument, ja ne fantaziram, to je dokument. I pogledajte, munjara, društvo SOJ, to znači s ograničenim jamstvom, Aleksandrova. I ovdje vidite i izvor vode i te ljude koji su. I zamislite, u Župskom listiću 1990. godina, 93. ili 4. godine, u Puntu imate jedan članak koji je o tom pothvatu objavio. I ja sam, evo, zahvaljujući tom gospodinu, zove se Radožic Mikulin, koji je doktor znanosti i živi u Mariboru, a rođen je u Puntu i bio je nekoliko desetljeća direktor bolnice u Mariboru. Znači, ne bi taj čovjek riskirao svoje ime pod stare dane da fantazira. I evo, ovo je drugi dragocjen podatak. Naravno da bi se predavanje još moglo jako produžiti, ali ja vam se jako zahvaljujem na pozornosti i zahvaljujem se i snimateljima na strpljenju. Da.